znaš neke vece s Parizom? Ne znam. On zna. Ne znam, Kerum zna. Kerum zna one viceve u janjetini. To on zna. Osjećaj kad si 12. Baš 12. Kako se osjećaš kada znaš da si 12? Normalno kao i uvijek svaki dan. Ako sada izađemo na more, šta misliš koji ćeš biti? Zadnji, ja ću nešto ću potvariti. Dobro. Koji ćeš ući? A baš ući ono, u cilj. Aha, u prvih 20. 100%? Ne. U redu. A što ćeš napraviti ako budeš prvi? Nastavi dalje. Kako se mi zovete? Buva. Koji ste na rezultatima sada sreća? Prvi. Koje mjesto imate? 7 prvih i 1 peta. Je li imate turu? Ne. Znači single. Dobar dan, znači čula sam da si ti bila 7, ali sada si 6, kakav je to osjećaj iznenadno dobiti jedno mjesto? Dobar je osjećaj, nisam to očekivala. I koja mjesta imaš na rezultatima? Drugo, treće, četvrto, sedmo, deseto i osmo. Dalje. Da li bi htjela da danas idemo na more jedno? Pa, mogli bi otići na more, ali mislim da bi bilo bolje da ne idem. I koja, da odemo na more, koja bi mjesta htjela imati? Koja bi, to očekuješ? Očekujem da imam u prvih 5. Ajde. Dobar dan, Noela. Koji ste? Ne, 11. Vidim da izlazite iz Optimisa i gdje ćete ići? 420. Jer znate s kime? Ne znam. Ne znam još. A s kime želite? Sa Evom Šiško. I koji ćete srednju ići? Primijenjeno. Zašto? Jer mi se da penjat svaki dan u četvrtku. Mrvica došla napred ovdje, šta ne pucite napred? Neka vidi. Dođi ti napred. Kada da krenem? Svaka čast, ovo je curica. Evo. Ja sam u nekom... Ona je starija od mene. Po jakom vjetru... Po jakom vjetru... Izvaredna je. A bro, ćemo intervju sad napraviti. Pogledaj kolika je i došla izpita. Ja, to ti je stvar. Evo ga. Ajde. Dobar dan. I vama. Kako su bili uvjeti jučer? Jučer? I prekjučer. Jučer i... Jučer su bili najgori. Prvi dan su bili najbolji, a drugi dan su bili srednji. Evo. Dobro, a kakvi su bili jedriličari? Jedriličari? Koji uvijek? Simpatični i manje simpatični. A koji su vam bili simpatični? Evo, recimo ti si odlična. Evo. A, baš vam hvala. Evo vidim. Kakvi su bili startovi? Jer su bili dobri? Jesu. Osim onog jučer, ja ne znam ko je vidio, za grupu bijelu kad je došao valo trajekte, ja ne znam da li ste vi to osjetili, šta ste jučer bila, u kojoj grupi? Ja sam bila u bijeloj. I onda je došao, kad je prošao Marco Polo, brod je prošao dalje, a val je došao točno u 10 sekundi prije starta. I onda se počeli ono letiti po liniji. Ja to baš i nisam primijetila, ali očito vi jeste. Je. Zato smo tu da te stvari gledamo, da budu u okviru regularnosti. To je bilo jučer na granici, to je malo bilo iznenađenje. Dobro, i još jedno pitanje, i to je zadnje.
Nagradno, je to nagradno? Da. Kakvi su bili, jer je bilo puno penala? Malo, jako malo. Mi smo, ono, čisto onako malo radi higijene. Dobro, hvala. Po pranje zubi. Ajde, ali molim. Jedan klub Punat, rođen u 10. mjesecu 2011. Još jednom čestitke svim pobjednicima, zahvaljujemo svima na sudjelovanju i sretan put doma svima. Hvala. Zahvalio bih se svojim roditeljima, treneru i trenerici koji su nas podržavali i koji su nas doveli tako velikom broju na ovu regatu. Bilo je 3 dana jedrenja, zadnji dan se nažalost nije jedrilo zbog vremenskih uvjeta. Po meni je regata bila odlična, organizacija je bila dobra je bila i ništa, super. Puno plova, što više jedrenja i sve super.